U drugoj predaji ovog hadisa koji imam Buhari ovdje izbjegao, nije htio spomenuti zbog određenog problema o kojem ćemo govoriti ovdje, spominje se da će čak dobra djela nevjernika koje je uradio prije islama prihvatiti i njih i nagradit će ga i za ta dobra djela. Iako po tom pitanju učenjaci nisu složni, podijelili su se na četiri mišljenja. Prvo mišljenje je da nevjernik nema dobrih djela dok je nevjernik i to je stav imama Buhari, zato je izostavio taj dio hadisa ovdje, nije ga spomenuo. Drugo mišljenje je da ima dobrih djela i da će primiti, kao što stavi imama Nevevija i drugih koji su prihvatili taj hadisa i tu predaju, a Allahova dobrota nema granicu. Treće mišljenje je da ta dobra djela koja je uradio nevjernik prije islama ostaju uslovljena imanom. Pa ako prihvati iman u neka doba, bit će i nagrađen za njih. Ako ne, neće biti nagrađen za njih. I četvrto mišljenje je da se radi ovdje o dobrim djelima koja su urađena prije islama, djela od koje su koristi imali drugi ljudi, kao što je dobročinstvo prema komšijama, kao što je dobročinstvo ljudima, dobročinstvo životinjama i tako dalje. Ta djela koja su bila dobra i iskrena bit će prihvaćena i nakon prihvatanja islama.